Danas je 12.9. 2019. Dakle, pčele dobivaju još uvijek sirup u toku cijelog dana i uz put još uvijek donose cvjetni prah. Zato snimam ovo da vidim koje su količine cvjetnog praha koje dolaze u košnicu. Ovo je sad prva. Snimat ćemo jedno 5 minuta i svaku sljedeću ćemo snimati jedno 5 minuta pa ćemo usporediti količine cvjetnog praha koje se donose u košnicu. Vrijeme nije baš idealno, oblačno je i malo je vjetrovito. Kao što vidite, malo mi trese kameru. Ali, dobro. Leto je suženo da ne bi bilo grabeži, jer sad je vrijeme kad su pčele izrazito sklone grabeži i zato se mora paziti. Kod ovih nekih koje su jače, zajednice su leta manje smanjena, ali kod svih su otprilike na pola. Pelud dolazi solidno. Eto ga, to je 5 minuta, sad ćemo preći na drugu košnicu. Sad ćemo i ovdje ostaviti 5 minuta, pa ćemo vidjeti kakav je unos cvjetnog praha.
još uvijek imaju nekog unosa iz prirode. Zlato šipka još uvijek cvate, a počeo je i zvijezdan kojeg kod nas ima u priličnim količinama. Tako da pčele, osim što uzimaju sirup koji im je dodan, donose još nektar izvana. Eto, vjerovatno čujete zvoni podne, a tamo u daljini se čuje i neka motorna pila. Ljudi polako pripremaju drva. Dakle, jesen nam stiže ubrzanim korakom. Meteorolozi kažu da će još biti i nekog lijepog vremena, međutim, treba se pripremiti. Ima jako puno znakova da nam se sprema jedna malo hladnija zima. Tamo sam vidio na nekim grupama na Facebooku, objavili su ljudi da je već procvao šafran koji se još zove i mrazovac. Kad on cvate ovako rano u godini, to bi mogao biti znak. A ima i drugih znakova. Ljeske su već pripremile rese. Još je lišće sve gore, nije otpalo skoro ništa. A rese za sljedeću sezonu, za sljedeću godinu su već dobrano prisutne. Dakle, ima tih znakova da nam se polako bliži zima. Dakle, tek je jesen, tek počinje kalendarski, odnosno klimatološka jesen je počela od 1.9. pa će uskoro zahladiti. Jutarnje temperature su već sad prilično niske. Kod nas negdje 12, jedno jutro je bilo 10. Evo ga, 5 minuta je prošlo, sad ćemo zaustaviti ovu. Eto, to je treća.
dakle vidite, još uvijek cvjetni prah dolazi u solidnim količinama. To znači da vjerojatno još uvijek ima i legla. Sad ogledamo naše pčelice. Primijetio sam ovdje u lješnjacima iznad mene, vrlo blizu, vjevericu. Dakle, vjeverica skuplja lješnjake. Priprema se i ona za zimu. Malo prije sam govorio o tim znacima. I eto, još jedan od znakova da se bliži zima, dakle vjeverica skuplja lješnjake sa stabla. I došla je na par metara od mene, uopće se ništa ne boji. To je fantazija. Dakle, ovdje u ovom mom vrtu ima svega od raznih vrsta ptičica. Slavuji, kosovi, naravno vrapci, ima čvoraka, ima zlatnih vuga, ima djetlića, lastavice da ne spominjem. To je mali raj. Nose cvjetnog praha u izobilju. I ovdje je 5 minuta prošlo. Evo ga, ovo je četvrta. Sad ćemo i tu 5 minuta. Pa ćemo analizirati poslije količinu cvjetnog praha koji dolazi u košnice.
Eto ga, i tu je 5 minuta isteklo.